Ajoj, ajoj, što nas čeka ljudi moji, konferencija u Pragu, jedna od najvećih Bitcoin konferencija upravo se događa, jedan od glavnih govornika, ne jedan od glavnih, nego glavni govornik tamo je Michael Saylor u svom govoru je istaknuo što je potvrđeno nakon jučerašnjih svih članaka, medijskih natpisa i tako dalje, MicroStrategy neće investirati još 500 milijuna dolara u Bitcoin, nego će MicroStrategy investirati još 700 milijuna dolara u Bitcoin. I tako da, pričali smo već prije dan dva, količina Bitcoina je pala na mjenjačnicama na razinu ispod 1 milijon komada, 900 i nešto tisuća komada ga je, svega je manje, a veliki pokazu sve veći interes. E sada ovako, MicroStrategy, ok, super, Uh, oni kupuju, već sve znamo šta se događa i tako dalje. Imamo sad kompaniju iz Japana koja je rekla, ok, super, mi ćemo isto kupovati. I sada se sve više priča, sve više, ako pratite američke medije, ako pratite američke kriptomedije, ako pratite cijelu tu scenu, Vjerojatno ste primijetili Max Kaiser sve više otvorenog garda savjetuje ekipi ovaj, za vas koji možda ne znate, a vjerojatno svi znate GameStop priča, ekipa iz GameStop. On savjetuje ekipi iz GameStopa kako da njihova dionica sada može uh, otići na 1000 dolara vrijednost. Kaže uložite. Napravite ovo što radi MicroStrategy GameStop, neka svoja sredstva koja god ima i koja god može neka kaže ok, mi, ko, mi kompanija GameStop sada ćemo početi kupovati Bitcoin kao My, Michael Saylor kao MicroStrategy. I kaže dogodit će se efekt kao kod mikrostratežija cijena dionice od GameStopa će vam ići u nebo, kaže Max Kaiser poslušajte me, krenite trpati u Bitcoin. E sada, da li će to biti GameStop? Da li će to biti neka druga kompanija? Ja mislim da uopće nije pitanje da će se to krenuti, događati uskoro, a kad se to krene događati uskoro, kaže se uzmi raketu, dobro se drži i, brate moje, poljećemo gore Pogledajte još koji video tu na kanalu, ako još niste, postanite subscriber, imate dolje 25 eura, bonus uzmite ako nemate nalog na kripto.com, a mi se vidimo uskoro.